Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju Izdvojeno. Večeras govorimo o 10. jubilarnom zavjetnom hodočašću Marijanski zavjet za domovinu koji se odvija pod geslom Ja sam svjetlo svijeta. Tko ide za mnom neće hoditi u tami, nego će imati svjetlo života. A prikazuje se za domovinu i branitelje, moleći također za sve potrebe ovoga vremena. S nama su naši dragi gosti, a to su Marina Ćelić, tajnica Udruge Bratovštine Marijanski zavjet za domovinu i Matko Ćelić, hodočasnik, a kasnije ćemo objasniti i što još i kako još dodatno. Hvaljen Isus i Marija oboma i dobro nam došli. Vas da bude i hvala na pozivu. Evo, meni je jako drago da ovo je jedna prekrasna i jako lijepa priča koja je također jedan od plodova Marijanskog zavjeta za domovinu, ali ostavit ćemo to za malo kasnije. Idemo od samih početaka u kojima ste sudjelovali i vi i Marina. Dakle, u Bratovštini ste još od 2015. Mnogi za vas znaju, ali idemo malo reći kako je nastala Bratovština, koji su joj glavni ciljevi, koja je misija i kako je izniklo samo hodočašće. Marijanski zavjet za domovinu započeo je kao inicijativa već 2013. godine, zapravo kada je branitelj Anđelko Đerek prošao Camino u Španjolskoj i zatim se oduševljen vratio i želio je nešto tako pokrenuti i u Hrvatskoj. Zajedno sa paterom Mikom osmislio je ideju kako proći kroz cijelu Hrvatsku i povezati Marijanska svetišta diljem lijepe naše domovine, od istoka do juga. I tako je hodočašće, evo, prije 10 godina, zapravo 2015. godine, po prvi puta započelo. Odlučili su krenuti i vidjeti da se to može doista proći, hodočasteći sva ta mjesta od istoka, dakle od Slavonije pa sve do juga, do Dubrovnika. Te godine započeli smo iz Gunje svoj hod prema Osijeku. To je bila svojevrsna poveznica tadašnje patnje, odnosno godinu ranije, 2014. kada su ljudi prošli kroz poplave i patnje kroz Domovinski rat. Dakle, i onda smo išli prema Aljmašu, Osijeku, Vukovaru i tako dalje cijelom Hrvatskom od 21. lipnja pa sve do 29. kolovoza do Dubrovnika. Tada je trajalo 70 dana, a zatim smo, kada smo te prve godine prošli, 2016. godine, zapravo vidjeli da bismo trebali obuhvatiti još neka mjesta i svetišta, tako da je glavna ruta 2016. godine još malo nadopunjena, tako da sada, kao i ove godine, iznosi 75 dana. Te prve godine išli smo baš, možemo reći, na providnost, jer smo krenuli doslovno bez ičega, samo sa idejom da želimo proći Hrvatskom, da želimo povezati različite generacije, ponajprije branitelje i mlade, ali i sve druge ljude kojima je domovina u srcu. I zapravo bi prenijeti istinu o Domovinskom ratu i te prave istinske vrijednosti mlađim generacijama, pružiti im priliku da čuju iz prve ruke od branitelja o onim događajima koji su bitni iz naše prošlosti Domovinskog rata. I zaista je to nešto prekrasno što se može doživjeti, ali i da se bolje upozna lijepa naša domovina. Osim toga, naglasak je bio na duhovnosti, odnosno da se zahvali Gospodinu za izvojevanu i izmoljenu slobodu i našoj nebeskoj majci koja nas je kroz stoljeća zagovarala, da nas Gospodin štiti i čuva u različitim nedaćama koje smo kao narod prolazili, ali i da se moli za budućnost lijepe naše domovine, da se u taj domovinski zavjet za našu domovinu i boljitak budućih generacija utkaju na neki način i sve osobne nakane samih hodočasnika koji prikazuju svoje molitve kroz hod, kroz žrtvu. Evo, možemo reći po tim vrućinama da ponekad i nije baš jednostavno prolaziti sva ta mjesta, ali ono što dajemo Gospodin stostruko nagrađuje, tako da zaista prođemo i upoznamo bolje mnoga mjesta i prirodne i kulturne ljepote, ali ono najvrijednije zapravo ljude
koji nas dočekuju velikodušno i kojima smo od srca zahvalni i župama, župnicima koji nas dočekuju, gradovima, općinama i svim drugim turističkim zajednicama i slično koji se uključuju i tako ugrađuju u sami Marijanski zavjet za domovinu. To je prekrasno koliko toga zapravo prožima sama Marijanski zavjet za domovinu, koliko ljudi dotiče, koliko molitvi je isprepleteno, koliko generacija sudjeluje zajedno. Prekrasna jedna posebna ljetna priča, redovito se održava u Hrvatskoj i jako nam je drago zbog toga. Koliko je ona bitna? Mi ovdje govorimo o braniteljima koje ste stavili nekako u fokus i u centar zapravo zbivanja svoje bratovštine i to svakako iz svih mogućih dobrih i važnih razloga koji se ne smiju zaboraviti. Koliko je bitno po vama i na koji način se sve trudite i ustrajati, opstati i održavati ovaj zavjet za domovinu s obzirom na te ideje i ciljeve koje polaze dakle, od domovinskog rata, od branitelja i svega onoga što smo prošli i što moramo nositi i dalje u srcu? Tako je. Smatramo da je jako bitno da se stavi to na ispravnu vrijednost kao temelj naše domovine, dakle domovinski rat i branitelji na ono mjesto koje oni zaslužuju. I zbog toga smo na neki način i započeli taj dio da bismo zahvalili svim braniteljima koji su svoje živote dali za našu domovinu, da bismo se za njih pomolili, ali da bismo i sve one branitelje koji su preživjeli uključili u Marijanski zavjet za domovinu, najprije u hodočašće, da oni imaju priliku prenijeti ono što znaju, što su doživjeli, svoje iskustvo, svoju ljubav prema domovini i ljubav prema drugom čovjeku iz koje su zapravo i krenuli u sami domovinski rat, u obranu naših obitelji, ali i svih generacija koje dolaze zapravo. Tako da evo, smatramo da je to izrazito bitno i želimo iz godine u godinu raditi na tome da se taj segment također razvija, jer svake godine evo, nastojimo da se nešto poboljša, da se još više ljudi uključi. Evo, ovdje bismo također zahvalili svim braniteljskim udrugama koje se uključuju i svim braniteljima, osobito je vrijedno spomenuti i 100% invalide Domovinskog rata koji s nama znači, u hodu sudjeluju u invalidskim kolicima. Možemo spomenuti, na primjer, Marijana Almaša, koji prolazi onaj dio oko Bogdanovaca i Vukovara i ondje nam svjedoči svoju priču. Zatim Željka Glavića koji je već niz godina uključen u samu organizaciju kroz Gorski kotar i brojni drugi koji svaki na svoj način ugrađuju se u Marijanski zavjet za domovinu i prenose zapravo te istinske vrijednosti na mlade generacije. Ove godine hodočašće je započelo 9. lipnja u Osijeku, završava 28. kolovoza u Dubrovniku. Dosta ste toga već obišli. Možemo malo prokomentirati evo posljednjih nekoliko dana kako je izgledalo, kako je izgledao sam hod, tko vam se priključio, na koji način se još ljudi mogu priključiti, u kojim etapama. Evo možete oboje svako sa svoje strane. Evo do sada znači, je hodočašće prošlo od Osijeka, Aljmaša, Vukovara, Vinkovaca, Vođinaca, zatim Đakova, svetišta Božjeg milosrđa na Ovčari, zatim svetište Gospe od brze pomoći u Slavonskom Brodu, zatim svetište Gospe od suza u Pleternici, zatim Stražeman, Voćin, Daruvar, i dalje se nastavlja onda prema Velikom Grđevcu, Bjelovaru, evo možemo reći prema Mariji Bistrici, Zagrebu, Krašiću, Karlovcu. I tako dalje, ima toga, ima puno ruta. Zapravo, na koji način se mogu još uključiti svi oni koji su zainteresirani? Naravno, nitko ne mora odhodati sve dane i sve rute. Svako si to može prilagoditi nekom svom tempu, svom načinu, svojoj rutini.
Tako je. Hodočašće traje 75 dana, ali bitno je naglasiti da se svatko može priključiti prema svojim vlastitim mogućnostima. To može biti jedan dan, dva dana, tjedan dana, dva tjedna i slično. Dakle, nekako je cilj kroz cijeli život proći zavjet od 75 dana. Čovjek može, koji se želi pridružiti, pogledati na našim web stranicama i našem Facebooku i Instagramu same rute koje su naznačene po danima, također i po težini, odnosno zahtjevnosti i kilometraži koja se prolazi. Dakle, piše početno i završno mjesto te dnevne rute, a zatim je potrebno prijaviti se kako bismo mi kao Bratovština Marijanski zavjet za domovinu u suradnji sa svima onima koje smo već spomenuli i kojima ponovno zahvaljujemo, uspjeli organizirati smještaj i hranu za broj hodočasnika koji se prijavi. I zatim je potrebno doći na polazno mjesto i onda se pridružiti hodu. Evo, to je nekako sami proces prijave. Kako ste se vi pridružili hodu? Kada je bila, koji je bio prvi dan? Što je to što vas je potaknulo i zašto baš u Marijanski zavjet za domovinu? Pa evo, moj susret sa Marijanskim zavjetom počinje nekako domovinskom duhovnom obnovom u Međugorju 2022. Može se spomenuti da se ona održava već svake godine da prati hodočašće. I 22. primam 4 hodočasnika u Metković na spavanje i krećem s njima taj jedan dan. Obično je to običaj, ovako to ću doživiti sa mnom ljudi koji su me primili, pa krenu i oni taj jedan dan. Isprate nas, tako sam ja napravila 22. I dobit ću jedan snažni poticaj da odhodam čitavi zavjet. Upoznavat ću se s tim kroz vrijeme i tako i odlučujem se 2023. Evo. Na cilj nekako sam sumnjao, ipak to 75 dana. I dakle, vi ste se u tom trenutku odlučili na cijeli hod. Na cijeli hod od 75 dana. Ali sam bio svjestan težine toga pothvata. Ali sam eto, krenija, došao Osijek i odhoda uz poteškoće, uz lipe stvari, uz put. I evo, jedno predivno iskustvo koje nosim kroz cijeli život. Evo, plod toga hodočašća. A što je bio glavni motiv? Pa zahvala. Ja se želio zahvaliti Gospodinu na neki određen način. I tako da mi je to došlo nekako idealno da evo, pokušam tako toko to napraviti. Evo što je Marina malo prije rekla, onda Gospodin vrati stostruko, meni je vraćeno stostruko. Možemo sada reći i kako. Da. Evo, lijepa je to priča, nasmijali se jesmo, ali to je jedna duboka priča, to je jedno duboko iskustvo vjere. Vi ste rekli da ste otišli zahvaliti Gospodinu, a Gospodin je vama odmah zapravo vratio u nečem što ste, pretpostavljam, priželjkivali. Da. Ali evo, pa, iskreno, čudesni su putevi Gospodnji. Ne da. Možda baš na tom dijelu tog puta kad ste se odlučili na nešto tako zahtjevno, da. 75 dana hodanja. Da, iskreno nije mi bilo primarno sad naći ženu, evo, konkretno, ali desilo se puta. Ja volim reći, našli smo se na cesti doslovno i kroz tih 70 dana zajedno. Evo nas sada ovdje. I tako malo me emocije još rade. Mislim, još je to živo, to ne izlazi iz vas. Koji su još bili lijepi trenuci? Rekli ste, upoznali ste brojne ljude, čuli njihove priče o njihovim životima i svjedočanstva. Svjedoči se, Bog se svjedoči svaki dan kroz različite ljude. To mi je bilo bogatstvo. Vidio sam Hrvatsku prvi put onako jednim drugim očima, iz koraka, polako doživio sam. Znate šta se probudi u čovjeku tog hodočašća? Ja sam to rekao nakon 7 dana odmah. Čovjekoljublje i domoljublje. I to se u meni, pogotovo istočna Slavonija, tamo ono, opterećeno ratom još. I tako, evo, još to živim. I nakon 7 dana ću odmah reći, sada odem doma, puno sam vidio.
puno sam vidio. Toliko sam obogaćen nakon 7 dana, još me čeka 70 dana. To me guralo samo naprijed i gonilo. I evo, obogaćeni smo sakramentom braka. Šta reći, plodovi se vide svaki dan u našem životu, plodovi Marijanskog zavjeta za domovinu. Ovo što ste rekli, upoznali ste Hrvatsku, upoznali ste hrvatskog čovjeka. Marijanski hod očito nudi to jedno dubinsko proživljavanje tog zajedništva, hrvatskog zajedništva i uči nas danas koliko toga zapravo možemo zajedno. Evo, ja bih to nekako tako rekla, mada ne usudim se previše i ne bih se htjela zamiriti s obzirom na to da nisam hodala, ali kad čujem ove priče i s obzirom na to da ste vi još uvijek pod dojmom i da suze evo, vrlo lako poteku govoreći o tome i prisjećajući se tih dana, a sudjelujete i u ovome hodu, to je onda svakako nešto jako duboko, jako značajno i nešto što može zaintrigirati zapravo svakoga ko gleda, tko ima imalo osjećaja za svoga čovjeka i svoju domovinu. Tako je. Evo, to bih spomenula da ljudi kada dođu jedan dan na hodočašće, obično se opet vrate. Nekada to bude iste godine, a nekada iz godine u godinu. Jer je to jedno duboko iskustvo gdje u jednom danu se doživi toliko toga kao, ne znam, u tjedan dana ili mjesec dana. Jednostavno je toliko ispunjeno doživljajima. I evo jedno iskustvo koje može promijeniti život i omogućiti da čovjek dublje upozna Boga. Evo i svoju domovinu doživi na jedan novi način, dakle kroz hod, korak po korak, s različitim ljudima. Evo, to je isto jedna posebnost stvarno različitih generacija i ljudi iz svih krajeva, i Hrvatske i izvan Hrvatske, što naše dijaspore, što ljudi iz drugih zemalja koji se pridružuju u samom hodu. Mislim da je to nešto što je jako vrijedno i duboko i brojni su i plodovi koje možda i vidimo neke od njih kroz godine, a neke ćemo tek vidjeti u budućnosti. To neko sjeme se posije. Tako da i u tim mjestima koja prolazimo vidimo da ni ona nisu ista. Obogaćuju nas ljudi. Oni nam pružaju tu okripu, možemo reći i fizičku, ali zajedno imamo i duhovnu okripu kroz svetu misu, kroz molitvu u župama i crkvama koje prolazimo tijekom dnevnih ruta, kroz različite nagovore svećenika. Evo, ove godine je taj nekako dio koji želimo naglasiti, još neke dodatno naglašene duhovnosti, prisutnosti svećenika, prilike za svetu ispovjed, za duhovni razgovor, da ljudi mogu podijeliti svoja iskustva, duhovna iskustva, svoja životna iskustva, pa i probleme. Ljudi se lakše nekako otvore i razgovaraju o nekim temama o kojima ne bi razgovarali s nekim koga poznaju tek koji dan. Ali evo, ta nekako atmosfera i to što je čovjek cijeli dan s drugima i proživljava različite situacije i one teške, ne znam, od vrućine, žuljeva, različitih drugih stvari koje treba prebroditi do onih prekrasnih stvari naših prirodnih, kulturnih i sakralnih ljepota koje bolje upoznajemo, do ljudi i različitih lijepih situacija i doživljaja koje doživimo. Evo, tako da bih svakome preporučila da se prijavi i da barem jedan dan ove godine dođe na hodočašće. To je prekrasno zato što, evo, kao što ste rekli, povezujete Marijanska svetišta, ostala najvažnija svetišta kroz Hrvatsku i sada s prolaskom i kroz Bosnu i Hercegovinu. Koji je to dio? O čemu tu je riječ? Tako je. Od prve godine zapravo prolazimo kroz dio Hercegovine. Sada od 2016. godine ta ruta zapravo ide preko, dakle, od Imotskog, prolazimo prema Posušju, Širokom Brijegu, Mostaru, zatim kroz Međugorje.
Onda prolazimo i Metković i idemo dalje prema Neumu, Slanom, Orašcu, Rožatu i završavamo hodočašće u Dubrovniku. To je evo jedan dio koji smo željeli uključiti od samih početaka, jer je ondje hrvatski narod i izrazito su također izražena marijanska i svetišta i crkve i tamo prolazimo oko Velike Gospe. Tako da je evo, taj dio uvijek posebno kako nas ljudi tamo dočekaju i evo, preporučila bih. Na tako posebne dane i blagdane. Tako. Sad opet možemo se malo i našaliti. Vama je to bilo zgodno prošle godine. Upoznali ste se i odmah ste prošli cijeli taj dio. Upoznali ste da, sve da. Prije nego što ste dobro promislili. Sve u jedan. A vrlo zgodno je to ispalo. Naravno, evo, malo se našalimo, međutim, ovi naglasci koje pokušavamo cijelo vrijeme staviti u središte, oni su najbitniji i to je ono što spaja sve ove ljude u Marijanskom zavjetu za domovinu. I lijepo je vidjeti da evo i mladi se priključuju i da i njih ima i da žele poslušati i da su zainteresirani. Kako stojite sa brojkama evo hodočasnika ove godine? Koje su rute možda još uvijek nekako popunjenije, a gdje je onda nešto malo manje hodočasnika? Ove godine, znači, otprilike je 10-15 svećenika hodočasnika najčešće na dnevnim rutama do sada bilo. A svaki dan evo, ljudi se mogu prijaviti, a budući da dosta dugo traje samo hodočašće, onda se neki prijave i nekoliko dana prije nego što dolaze na hodočašće. Tu bismo ih ohrabrili da se malo ranije i odluče i prijave, jer je onda lakše što se tiče same organizacije. No, evo, svatko se može priključiti prema svojim vlastitim mogućnostima i tu bih još spomenula, naravno, što je izrazito bitno, da oni koji ne mogu fizički hodati s nama nas prate svojim molitvama. A kao nekakav nastavak hodočašća pokrenuta je i molitva Krunice za domovinu koja se odvija kao neki dio duhovnosti i tijekom cijele godine. Dakle, četvrtkom u 20 sati moli se Krunica za domovinu u 10 mjesta u cijeloj Hrvatskoj, u Zagrebu na Kamenitim vratima, u Velikoj Gorici, u Velikom Grđevcu između Bjelovara i Daruvara. Zatim u Ivanovcima kod Đakova gdje je Gospa Šenštatska, odnosno Majka Triput Divna, u Vinkovačkom Novom Selu, u Rijeci na Trsatu, u Zadru, Splitu, Orašcu i jedno mjesto u Bosni i Hercegovini u Rami. Dakle, evo, ako netko se želi pridružiti i svoje mjesto dodati evo, u to, taj niz zrnaca Krunice mjesta u kojima se moli, može nam se evo, javiti. Molimo posebno na nakane za domovinu, za branitelje. Dakle, jedna molitva branitelja, zahvale za slobodu i molitve za budućnost je na početku. Zatim Gospina Krunica, dio Ružarija. A zatim se utječemo hrvatskim svecima i blaženicima kojih ima zaista puno. Evo, posebno osim naše nebeske majke, zaštitnik bratovštine, blaženi Alojzije Stepinac. Ali se utječemo i svim našim drugim svecima i blaženicima. To nije baš možda toliko često, pa želimo i na to staviti naglasak jer imamo zaista puno ljudi našega roda koji su sve to živjeli. Pa evo tu možemo spomenuti i poveznice evo, koje je mene i matka povezala, sluga Boži Petar Barbarić koji je evo, rod moje majke obitelji. A matko je evo, već skoro 2 godine dolazio ondje u Šiljevišta u Klobuk, što je isto u Hercegovini dolje. Tako da bismo, mali znakić. Da, preporučili da se evo, svi utječu više zagovoru evo, naših hrvatskih svetaca i blaženika. Vi ste tamo dolazili, ali se niste tamo našli. Našli ste se ipak u ovom hodu. Slučaja sam tako posjećiva Klobuk, evo sad će biti 2 godine na blagdan Svetog Petra. I onda upoznan Marinu i tako, evo, to nam je bio jedan znak da bi to moglo biti to u početku i tako, evo, hvala Bogu, da sad idemo zajedno
volim reći da se vratila na ognjišta. I tako. I samo još da napomenem, evo, sad vidite tu ovih 15 ljudi hodočasnika, ali njih vidite, a ono što se ne vidi, to je bogatstvo Marijanskog zavjeta za domovinu. To je masa ljudi iza tih, iza te zastave, iza ovih ljudi koji šetaju, koji su viđeni. Što biste vi, kako biste potaknuli ljude da se uključe i u Marijanski zavjet, u samo hodočašće, ali i u bratovštinu i u molitvu za evo, sve ove nakane za koje se moli i radi bratovština? Pa evo, po mom mišljenju, odluka. Odluči se. Ja sam se isto dugo lomio za odluku i sumnje sam prošao i sve, ali jednostavno krenuti što je... Jednostavno se čovjek zarazi. Dobro je Marina rekla, ko dođe jedan dan i ostane tu i tako, baciti se, evo. Hodočašće je predivna stvar da... I evo, tu je, prolazi se kroz cijelu Hrvatsku, svaki ima priliku. Svaki ima priliku i... Neka se ljudi jave, evo, pozivamo i ovih putem da se jave. I mi animiramo svoje prijatelje i na kraju krajeva mi smo tako došli u Marijanski zavjet preko nekoga. Svi volimo nekako otići na taj godišnji odmor i opustiti se od svega, nekako razbistriti um, odmoriti možda na vijuge. Ali imam osjećaj da iz ovoga svega što ste rekli, bez obzira na to silno trošenje fizičko koje se događa pri ovom hodočašću, da zapravo se puno odmarate psihički, odnosno da nekako uz to druženje, uz taj razgovor, uz prolazak svim ovim lijepim našim krajevima, upoznavanjem novih ljudi, svetišta, svetih misa i svega onoga što na tome doživljavate, da je to jedan zapravo duhovni odmor. Je li to tako? Apsolutno. Lito, ja dolazim doli sa juga gdje se navikli na gužu u Liti, da je to nesnosno, ovako prođete, ono, nemate osjećaja da je sezona, nemate osjećaja ništa. Ono, nešto smo doživjeli doli oko Zadra, Šibenika, i pa se opet popnete gore u Zagoru, tako da jednostavno bijeg od toga, a opet duhovna hrana, duševni mir, ono, to, neprocjenjivo, ono, i nezamjenjivo s ničim. Evo. Predivno iskustvo jedno. Kako to za vas izgleda? Da, evo, ja, kao što sam rekla, ja sam do sada svake godine sudjelovala od 2015. godine, pa evo, sada je 10. godina, možemo reći nekakva devetnica koja je trajala 9 godina, ali i nastavlja se i dalje taj hod. Tako da je, evo, prekrasno ponovno se vratiti, doći, odabrati jedan dio rute i vidjeti, evo, jer svake godine, iako se prolaze ista mjesta, ljudi s kojima hodočastite su uvijek drugi i to je drugačije iskustvo. Tako da ako opet možete doći u isto mjesto, ono će biti drugačije i čovjek je sam drugačiji, tako da je, evo, prekrasno doći i preporučila bih svima da se odvaže i da krenu. Mnogi kažu da su negdje čuli, da su planirali već kroz godine doći, ali evo, da se nešto ispriječilo, pa evo sada prilika da ove godine bude taj put kada će doći i vidjeti kako to zaista izgleda. Jer evo, imamo i dokumentarni film koji malo bolje još opisuje, jer teško je to sve ispričati i pretočiti sve to u riječi. Ono što čovjek doživi, to je neprocjenjivo i jednostavno se ne da opisati. Tako da je najbolje doći i vidjeti. Doživjeti osobno iskustvo. Ono što je zanimljivo, evo, vi ste i prije, ima već to godina, ostvarili međunarodnu suradnju s Mađarskom, Italijom, Bosnom i Hercegovinom i tu se govori o nekakvoj budućoj evropskoj kulturnoj ruti, pa možda par riječi o tome, imali kakvih novosti i zapravo kakav je projekt u pitanju. Dakle, do sada smo imali suradnju međunarodnu sa Italijom, odnosno Slovenijom, i ovaj dio koji prolazimo kroz BiH. Je išla je ruta iz Monte Grise, to je Marijansko svetište Gospe Fatimske koje se nalazi iznad Trsta. Zatim je prolazila kroz Sloveniju do Trsata kroz 5 dana.
Kako je došla korona, onda je malo taj dio nekako sada ostao po strani, pa ćemo vidjeti kroz nadolazeće godine da se ta suradnja dalje nastavi, odnosno da se proširi, kao što ste spomenuli, i na Mađarsku, odnosno gospu iz Đuđa, koja je povezana sa gospom Osječkom u Tvrđi, kao i sa evo, drugim zemljama, kako bi se ostvarila i ta komponenta europske kulturne rute. Postoje priključne rute u Hrvatskoj. Tako je. Molve, Ilok, Ivanovci i tako. I to se na godišnjoj bazi odradi te tri za sada rute. I tako. Živo je, živo je. Tako je, evo, to sam zaboravila spomenuti. Mm-hmm. Dobro da me matko naspomenula. Evo, zato je tom suprug. Ja sam krenula prošle godine iz Iloka, tom priključnom rutom do Vukovara. Evo, matko je krenuo glavnom rutom iz Osijeka. Eto, tamo smo se u Vukovaru zapravo spojili. Onda sam ja hodala 70 dana, tako da je prošle godine bila ta ruta iz Iloka. Ove godine, nažalost, nije bila. Nešto je spriječilo u zadnji tren, nevrijeme. Ali održana je ruta iz Ivanovaca, koje smo spomenuli, gdje se moli kronica za domovinu. To je svetište majke Tripudivne gospe Šenštatske. Kroz dva dana do Đakova su išli. A još će se održati ruta Molove reka, oko 30 km, koju već niz godina vodi upravitelj svetišta Fra Zdravko Tuba, tako da se ljudi mogu pridružiti. To će biti 25. lipnja ta ruta, koja se dalje onda u reki pridružuje glavnoj ruti i s njome dalje nastavlja kroz cijelu Hrvatsku dalje sve do Dubrovnika, gdje hodočašće završava ove godine 22. kolovoza. Evo, i još bismo mogli spomenuti da mnogi koji su negdje se pridružili po samoj ruti, ako su u mogućnosti, evo, vole doći i na taj sami kraj, jer se evo, svi nekako okupimo i to bude zaista posebno evo, vidjeti to kako su ljudi svi zajedno prošli i utkali sebe u taj put. Prekrasno. Još jednom poziv svima koji su se zainteresirali, koji imaju ikakav motiv koji tinja negdje duboko u njima. Evo, poslušajte savjet gospodina Matka koji se odvažio, krenuo i kao što kaže, blagoslovi su tu i ne prestaju. Bogu hvala na tome. Hvala vam najljepša na ovom razgovoru i što ste došli na Laudato TV. Hvala vam. Hvala vama na poziv. Obilje Božjeg blagoslova vama i svim hodočasnicima. I evo još jednom, priključite se. Hvala vam na pozornosti, dragi gledatelji. Ostanite i dalje uz program Laudato televizije. Božji blagoslov. Splitsko-makarski nadbiskup monsignor Zdenko Križić uručio je ministru Franjevačke provincije presvetog otkupitelja fra Marku Mrši na dan svećeničkog ređenja u crkvi Svete obitelji u Solinu pristigli dekret dikasterija za bogoštovlje i disciplinu sakramenata o proglašenju župne i samostanske crkve uznesenja blažene djevice Marije, svetišta gospe Sinjske, manjom bazilikom. U povodu predaje dekreta, gvardijan samostana i čuvar svetišta gospe Sinjske, fra Marinko Vukman, za Hrvatski katolički radio je rekao da se već dulje radilo na proglašenju Sinjske crkve manjom bazilikom. Drago nam je da je naše svetište, njegov povijesni značaj, ono što se odigravalo i događalo tijekom stotina godina, pogotovo na čudesna obrana, prepoznati i uvaženi. To nam je poticaj da se još više dajemo, da služimo svome narodu kojemu smo poslani u konkretnom vremenu, jasno moleći i posebno zagovor naše čudotvorne gospe Sinjske, poručuje. Nadnevak svečanog misnog slavlja i proglašenja crkve manjom bazilikom bit će naknadno objavljen. Svetište gospe Sinjske, najposjećenije marijansko svetište u Južnoj Hrvatskoj, u koje hodočasnici dolaze tijekom cijele godine. Crkva je građena od 1699. do 1712. godine. Odoljevajući ratovima i potresima, do danas je zadržala svoj izvorni izgled. Središnje mjesto, kako u crkvi, tako i u srcima Sinjana, Cetinjana i hodočasnika, zuzima lik Majke od milosti, čudotvorne gospe Sinjske, koju su fratri donijeli iz Rame u Sinj 1687. Od tada, gospa povezuje Ramu, Duvno i Livno, sa Sinjem i Cetinskom krajinom. Crkva je posvećena 2009. na svetkovinu za Šašća gospodinova.
Dodajmo i to kako su crkva i samostan upisani u registar kulturnih dobara Ministarstva kulture Republike Hrvatske kao zaštićeno kulturno dobro sakralne graditeljske baštine. Na Fakultetu filozofije i religijskih znanosti u Zagrebu predstavljena je knjiga pod nazivom Izbavi nas od straha i anksioznosti, autora Pater Antuna Volenika. Pojmovi strah i anksioznost koji se nalaze u naslovu knjige sve su prisutniji u našem društvu. Ja zapravo tu želim pokazati da mnogi smo u tjeskobnim stanjima, anksiozni su poremećaj. Naravno, mnogi ljudi dođu do, nažalost, jeli, onda s tim trebamo baviti. Ali zapravo imamo toliko tih tjeskobnih stanja jednostavno u životu od svega onoga što kroz život kao ljudi prolazimo i upravo sam tu onda napravio cijelu tu razdjelbu od straha s kojim krećemo, koji je ono jedan od prvih naravno baznih emocija i onda ta tjeskobna stanja u kojima možemo mi sami često sa nekakvim vlastitim silama doći do nečega, a onda često trebamo ište nekakav i odgovor u knjizi, ući te nekakve odnose koji su onda glavni odgovor i na tjeskobu i anksioznost. Ono što je zapravo negdje moj odgovor i što sam tražio, je li svak će reći, pa je li to hrabrost, je li to ljubav, je li to nada, je li to vjera, sve je to odgovor, ali ono što sam ja nekako došao i što nudim i što je onda izazov svakom čitatelju da pogleda šta je to, a to je živjeti autentično, a što je autentično, to je biti vjeran sebi, ali ne biti vjeran sebi u onom sebičnom smislu, nego sebi u smislu non stop provjere sebe sa drugim malo pisano D i sa drugim veliko pisano D, odnosno sa bližnjim i Bogom, ako ćemo pričati na jednoj toj kršćanskoj razini. Ako mi idemo iz nekih svojih snaga, kapaciteta i iskustva o tome što je to strah, što je anksioznost, mogli bi se zeznuti i možda i čak i produbiti to svoje strahovanje, anksioziranje. Zato pozivam čitatelje da uzmu knjigu, da pročitaju iz kojih sve smjera Pater Volenik pristupa strahu i da negdje vide sa sobom gdje bi mogli tu doći do nekih odgovora koja si postavljaju, pa onda i potražiti eventualno stručnu pomoć. Svako prihvaćanje toga da je u redu da strahujemo i da smo nekad anksiozni, na prvu ruku odmah pomaže, a drugo je da taj strah pretočimo u svoju snagu, da ga znamo prepoznati i da se zapitamo šta to nije kod nas u ravnoteži, da pokušavamo na taj način riješiti tu neku ideju s kojom se suočavamo. Da ja ovdje nudim izazove da čovjek nekako uđe što šire, dakle pogleda strah u oči, ono što smo svi naučili valjda sa 3 godine, da je onda strah već manji. Ali ono što je zapravo negdje moj odgovor i što sam tražio, je li svak će reći, pa je li to hrabrost, je li to ljubav, je li to nada, je li to vjera, sve je to odgovor, ali ono što sam ja nekako došao i što nudim i što je onda izazov svakom čitatelju da pogleda šta je to, a to je živjeti autentično, a što je autentično, to je biti vjeran sebi, ali ne biti vjeran sebi u onom sebičnom smislu, nego sebi u smislu non stop provjere sebe sa drugim malo pisano D i sa drugim veliko pisano D, odnosno sa bližnjim i Bogom, ako ćemo pričati na jednoj toj kršćanskoj razini. Knjiga je namijenjena raznovrsnoj publici, od one stručne do svih onih koji se susreću na različite načine s pojavama straha i anksioznosti. Ona je pisana sa jednim stručnim aparatom, znanstvenim aparatom, tako da je usmjerena od studenata svih ovih, dakle i psihologije pa i psihijatrije, onda naravno teologije i tako dalje. No, osobito, ja bih rekao, edukantima u raznim psihoterapijskim pravcima. Ali mislim da i već nekakva recepcija ova prva je pokazala da i običan čovjek koji nema sad ne znam kakva znanja, određena područja, vrlo lako određene vrlo poglavlja, vrlo lako može pratiti i naći neke svoje odgovore.
Ova knjiga je za stručnjake, zbog toga jer pokriva velik dio i psiholoških i filozofskih teorija i zaista je sistematski obrađena i mislim da možete kako koristiti stručnjacima i meni je koristila, podsjetila sam se na neke teorije i psihološke i filozofske, tako da mislim da je autor uspio u dva smjera pokriti, a to je i stručno i praktično prikazati sa svih strana i negdje sažeti tu tematiku straha i anksioziranja. Ova knjiga nudi različite strategije i metode koje nam pomažu ne samo razumjeti prirodu straha, već ga i uspješno prevladati. Također, mogu se pronaći i praktične informacije za suočavanje s anksioznošću i fobijama.